Hvala vam što ste se odazvali. O Fortenovi je zapravo riječ. Ovako, prije svega želimo izraziti sumnju u hrvatske institucije u ovom trenutku i njihovu nezavisnost. Naime, pokretanje HANFA-e, odnosno HANFA-ina odluka da pokrene istragu o AZ mirovinskim fondovima, zašto nije kupljen udjel u Fortenovi, treba isključivo gledati kao zapravo prisilu Andreja Plenkovića i ove vlade kako bi se opravdala svoje postupke, jer nakon neuspješnog vraćanja INE u hrvatske ruke, sada ćemo očito izgubiti Fortenovu, a ne treba ni zaboraviti da na čelu HANFA-e danas sjedi Ante Žigman, koji je vrlo dobar prijatelj Martine Dalić, koja je znamo njezinu ulogu unutar Lex Agrokora i svega što se događalo oko Borg grupe, koja je danas itekako nagrađena sa visokom funkcijom u hrvatskom poduzeću, gdje, nažalost, brine se o bogatstvu hrvatskih građana. Hrvatski suverenisti su svakako za bilo koje povećanje bogatstva Hrvatice i Hrvata, no ne na uštrb nezavisnih institucija Republike Hrvatske i ne na uštrb jedne političke opcije. HANFA do sada nikada nije pokrenula niti jednu istragu koja bi istražila zašto postoje gubici u mirovinskim fondovima. Kao što je, na primjer, kategorija C, kojom trenutno rade ovi starija populacija radnika u Hrvatskoj, koja zadnje 3 godine bilježi gubitke. Ako se uračuna inflacija tu, to je nekih 30% realnih gubitaka unutar tog fonda. To su sve problemi kojima smo mi pričali kao hrvatski suverenisti u Hrvatskom saboru i sve ovo što sad danas vidimo, ovaj igrokaz koji HANFA odrađuje, odnosno Ante Žigman zajedno sa Martinom Dalić i Andrejom Plenkovićem, je zapravo na uštrb hrvatskih građana i na institucijama koje bi trebale biti nezavisne, ali zapravo danas odrađuju prljave usluge HDZ-u i ovoj vladi. Dakle, vi smatrate da HANFA nema što raditi, provjeravati sad u baze fondu ili... HANFA ima svoje ovlasti koje bi treba raditi. Pitanje je zašto su se u ovom trenutku pokrenuli i zašto baš oko ovog pitanja. Nije problem da HANFA istraže svu problematiku koja je u Hrvatskoj, ali moramo se zapitati u kojem političkom trenutku dolazi i zbog koga. Drugo pitanje, juče smo čuli pod predsjednika vlade Konometeta, predsjednika za nacionalnu sigurnost i predsjednika kluba zastupnika HDZ-a Branka Bačića, kako zapravo pozivaju to da po službenoj dužnosti postupi u ovoj priči, provjeri ima li to kaznenih djela. Pa gledajte, sigurno da oni se tu ne libe, a vjerujte mi, ovo što oni izjavljuju, to je vrh sante leda onoga što se događa zapravo u pozadini. Najmanje me brinu takve izjave javne, više me brine ono što se događa ispod površine, a to je sasvim sigurno veliki pritisak na pravosuđe, ali i ostale institucije u Republici Hrvatskoj od strane vladajućih.